kontrola nad svakom lipom. Civilni sektor, vjerske zajednice, sindikati i saborski zastupnici idu pod nadzor Ministarstva financija. Pod povećalo Ministarstva financija naći će se i vjerske zajednice, pa i Katolička crkva koja na temelju ugovora s Vatikanom iz proračuna svake godine dobije oko 300 milijuna kuna. Nema nikakvih problema što se crkve tiče, jer i do sada je crkva podnosila izvještaj za svaki novac koji je dobila od države.